Dobrodošli u novu epizodu InDesigna. Pogledajte što smo vam sve pripremili. U InDesignu pogledajte interijer specijalne bolnice za čije je uređenje zaslužan studio Mirjane Mikulec, a zavirite i u moderan stan s prostranim dnevnim prostorom. U prilogu Dizajnerski prostori vodimo vas u novu, suvremeno uređenu specijalnu bolnicu čiji je interijer uredio naš studio. Odlazak liječniku za mnoge je ljude vrlo stresan. Upravo zato uz stručno i ugodno osoblje, dodatni plus svakako je ugodan i lijep interijer. Danas ćemo vam pokazati novi prostor specijalne bolnice Prima Med, koji je uredio studio Mirjane Mikulec. Nalazimo se u prizemlju zgrade specijalne bolnice. Prostire se na gotovo 600 kvadrata. Cilj je bio stvoriti elegantan i funkcionalan prostor koji neće ostavljati sterilan dojam, a koji će istovremeno biti pročišćen i pregledan. Bilo je nužno prilagoditi interijer djelatnosti, pa je najatraktivniji dio ovog uređenja svakako ulazni prostor koji osvaja na prvu. U ovaj prostrani dio smjestili smo recepciju i čekaonicu. U prostoru se nalazi nekoliko ordinacija, bolničkih soba s kupaonicama, kuhinje i ured, a sve ih povezuje dugi hodnik. Naravno, recepcija i glavna čekaonica smještene su na samom ulazu. Za razliku od uobičajene bijele, ovdje smo se odlučili za sive tonove na podnim oblogama, kao i za boju na pojedinim zidovima. Eleganciju smo istaknuli tapetama, rasvjetnim tijelima i odabirom materijala, dok smo tapiciranim stolcima u žutoj boji naglasili kontrast. Prostorija koja uz recepciju nikako ne ostavlja dojam uobičajenog bolničkog prostora je i ured ravnatelja. Soba ravnatelja funkcionirat će kao ured, ali i kao soba za sastanke. Ovdje se posebno ističu profinjeni komadi namještaja, a cjelokupni izgled naglašen je igrom ogledala, štukatura, boja i dekoracija. Čajna kuhinja koju će koristiti svi zaposlenici krije se iza jednih od vrata u dugom hodniku. Budući da je riječ o dugačkoj i uskoj prostoriji, bilo je potrebno pronaći rješenje kojim će se dobiti dovoljno mjesta za nesmetano korištenje. U ovom prostoru nismo imali mjesta za blagovanski stol. Kako bismo prostor maksimalno iskoristili, umjesto njega smjestili smo visoki šank uz jedan zid, dok se s druge strane nalazi blok kuhinje. Umjerena igra boja vidljiva je na zidovima kao i pri odabiru fronti. Riječ je o kuhinji koju je dizajnirao studio Mirjane Mikulec. Iako je manje kvadrature, dobar dizajn čini je potpuno funkcionalnom. Kuhinja dolazi u 11 različitih kombinacija dekora, a odluka je pala na onu u zagasitim maslinasto-zelenim tonovima, koja se najbolje uklopila u interijer. Dinamiku u hodniku postigli smo tapetama i štukaturama, a budući da se iz njega ulazi u ordinacije, ispred svake od njih je i mjesto za čekanje. U njima smo uskladili modele stolaca, no odvojili smo ih odabirom boja. Budući da bolničke sobe moraju ispunjavati određene kriterije, zadržali smo jednostavnost. Ipak, odlučili smo da se razlikuju po bojama. Osim što smo zidove obogatili štukaturama, djelomično smo ih obojili u intenzivne tonove. Svaka od prostorija ima i kupaonicu koje se razlikuju s obzirom na temu uređenja. Ono što ističe ovu specijalnu bolnicu je igra boja, štukatura i tapeta, kao i pomno odabrani komadi namještaja. Rezultat je skladan i ugodan prostor koji ostavlja snažan vizualan dojem. Bez obzira na to što je u ovom slučaju riječ o poslovnom, a ne privatnom prostoru, ovaj stil uređenja možete prenijeti i u svoj dom. Tako da, tapetama i štukaturama obogatite prostor. Unesite intenzivnu boju i to manjim ili većim komadima namještaja, ali i akcentnim zidovima. Posebnu pozornost posvetite rasvjetnim tijelima.
U prilogu Stvaramo dom pogledajte kako smo osmislili dnevnu sobu u sivim tonovima u kojoj će uživati četveročlana obitelj. Stan od 105 kvadrata uređujemo u potpunosti. Danas pratimo uređenje dnevne sobe koja zauzima njih 25. Klijentu su ponuđena tri tlocrtna rješenja. Dva koja imaju veći blagovanski prostor i treći koji osigurava puno veći dnevni prostor. A blagovaonicu nadovezuje na kuhinski dio. Kako su klijenti željeli veliku kutnu sofu, odluka je pala na treće rješenje. Nepravilni tlocrt dnevnog boravka ne ostavlja nam puno mogućnosti. Budući da je s jedne strane otvoren prema kuhinji, a na preostale tri se nalaze izlazi na lođe i prozor, sobu ćemo smjestiti centralno, dok će TV jedinica biti na jedinom zidu bez staklene stijene. Nastavljamo s razradom idejnog rješenja. Klijentima su predložene dvije dosta slične varijante. U oba rješenja baza je svjetla kako su i željeli, s jednom razlikom koja se odnosi na unošenje akcentne boje. Pude roza ili pak žarko narančasta. Krećemo s odabirom namještaja u Meblotradu. Klijenti su zadovoljni predloženim, no ipak žele tamnije nijanse tapeciranog namještaja zbog lakšeg održavanja. Ja sam obišla cijeli salon, tako da sam vidjela što imate. Opremamo jedan dnevni boravak i trebalo bi gotovo sve za taj prostor. Tako da bi voljela vidjeti što još imate kataloški i voljela bi da je sofa modularna i da krenemo od nje u stvari. Da, modularni sofa imamo nešto izloženih u salonu. Veliki dio naručujemo i od Caligarisa imamo isto također puno modela koji isto možemo da po dimenzijama slagati sa velikim izborom štofova. Modela koji nisu na velikim nogicama, znači bliže podu. Da, ovo je zanimljivo. Finalna odluka pala je na sivi materijal za sofu kojom sam morala pridružiti i tepih tamnijih nijansi. Kako su odustali od unošenja bilo koje druge boje, fotelja kao i stolići pratit će sivu paletu tonova. Za to vrijeme uređujemo zidove na koje su decentno postavljene štukature, a isto smo stavili i na strop. Iako još čekamo stolarske radove, stigla je garnitura koja će biti centralni komad namještaja. Malo smo se odmaknuli od idejnog rješenja, prvenstveno izboru modela i boje namještaja. Osim toga spustili smo i visilicu u boji zlata koju smo vizualno povezali ovaj dnevni dio. Od zamišljenog potpuno svjetlog prostora prema želji klijenta pribjegli smo sivim nijansama, no sama ideja ostala je ista. Moderan prostor s prostranim dnevnim boravkom za četveročlanu obitelj stilski je povezan s kuhinskim i blagovanskim dijelom s kojim čini cjelinu. Umjesto uvođenja jedne žarke boje, decentno je kroz detalje provučena zlatna. Ostatak ovog interijera pokazat ćemo vam u prilogu Dizajnerski prostori u nekoj od idućih epizoda. U prilogu Radi sam donosimo vam razne elemente koje možete napraviti i upotpuniti svoj dom. Danas ćemo vam pokazati kako napraviti škrinjicu koja će odgovarati gotovo svakom interijeru.
Nekada su drvene škrinjice bile dio gotovo svakog doma. Iako smo s vremenom pronašli nove načine za skladištenje sitnica, često ih viđamo jer u interijer unose poseban šarm. Drvena škrinjica lijepa je dekoracija koja će u interijer unijeti dašak retro stila. Osim što je dekorativna, ona je i funkcionalna, pa je tako možete iskoristiti kao prostor za pohranu dječjih igračaka ili dragih uspomena. Sve što nam treba za izradu škrinjice pronašli smo u Bauhausu. Potrebni su nam daske izrezane na mjeru, čavlići, vici za drvo, metalne ručkice, metalni kutovi, ubodna pila, panti, ljepilo za drvo, metar, olovka, čekić, stege, akubušilica, svrtlo. Počinjemo spajanjem izrezanih daski. Osim čavlićima, učvrstit ćemo ih i ljepilom. Rubove smo zagladili brusnim papirom. Označavamo polukružni oblik na dvjema daskama i režemo. One će nam služiti kao dio za poklopac. Krećemo s izradom poklopca. Pričvršćujemo dasku po dasku, a za učvršćivanje koristimo čavliće i ljepilo. Stavit ćemo bočne ručkice, ali ćemo prvo označiti mjesto na kojem ćemo ih pričvrstiti. Na kutove stavljamo metalne ukrase. Na stražnju stranu škrinjice stavljamo pante kojima ćemo pričvrstiti poklopac. Označavamo mjesto za prednju ručkicu i odmah je učvršćujemo. Prema potrebi dodatno zagladite rubove i za kraj premažite lanenim uljem za zaštitu. Ako vam se sviđa baš ova škrinjica i želite ju osvojiti, pratite nas na društvenim mrežama i saznajte kako. Detaljnije upute kako je izraditi pronađite na portalu InDesign.hr. U nastavku ne propustite pogledati kako smo od neugledne sobe stvorili ugodan radni prostor. A pokazat ćemo vam i uređenje spavaće sobe s garderobnim prostorom koji oduševljava. Svaki radni zadatak lakše je obaviti u poticajnom okruženju. Danas ćemo vam pokazati kako smo uredili malu, ali funkcionalnu radnu sobu. U prostoriji od 6 kvadrata zadatak nam je napraviti lijepu i ugodnu radnu sobu. Najprije ćemo krenuti sa izmjerom, a nakon toga sa odabirom namještaja. Od prenatrpane radno-gostinske sobe zadatak nam je napraviti prostor koji će služiti isključivo za rad. To znači da ćemo iz ove prostorije izbaciti sve elemente koji se ne uklapaju u taj koncept, a definirat ćemo one potrebne za funkcionalnost. Klijentima smo pokazali dvije inspiracije koje će im pomoći u vizualizaciji naše ideje. Budući da je riječ o radnoj sobi, za obje smo varijante birali neutralnu bazu, dok su detalji oni koji čine razliku. Odluka je pala na potpuno neutralnu opciju u kojoj smo malo boje unijeli tapetom. Sve potrebno za uređenje ove radne sobe Mirjana će izabrati u Lesnini. Budući da mi u ovom projektu mičemo gostinsku komponentu sobe, fokusirat ćemo se na radni kutak. No u prostor ćemo smjestiti i dio za čitanje. Krenut ćemo od osnovnih komada, a to su stol i radni stolac. Iako je funkcionalnost imperativ, cilj je dobiti vizualno lijep prostor. Odabran je bijeli stol kojem ćemo pridružiti i radni stolac, a pronašli smo i sve potrebno za kutak za čitanje, baš kao i neizostavne dekoracije. Čekamo namještaj, uredit ćemo zidove i postaviti tapetu.
Sve naručeno je stiglo. Prvo ćemo rasporediti veće komade, a zatim i one manje, kao i detalje. Od pretrpane prostorije dobili smo ugodno mjesto za rad od kuće. Nišu smo iskoristili za policu jer klijentica ima puno knjiga, a osigurali smo i dodatni zatvoreni dio za skladištenje. Na taj način dobili smo otvoren i prozračan prostor za rad čitanje. A upravo smo prozračnost postigli pozicioniranjem stola uz jedan zid i policama smještenim u nišu, što je ostavilo prostora za nesmetan prolaz. Osnovnu paletu tonova upotpunili smo ružičastim nijansama i pepita uzorkom i tako dobili izgled kakav su klijenti željeli. Metalne ograde na balkonima i terasama izgledaju jako lijepo i suvremeno. No kako bi zadržale takav izgled, nužno ih je održavati, a u sljedećim minutama saznajte kako. U današnjem prilogu Blic savjeti pokazat ćemo vam kako obnoviti i uljepšati metalnu ogradu. Ograde su sastavni dio eksterijera, pa pazimo na njihovu estetiku. Većina ljudi se odlučuje za one metalne ograde zbog dugovječnosti. Iako su one dugovječne, s vremenom izgube svoj sjaj, pa ih je potrebno osvježiti. Mi ćemo danas to učiniti s Hemerite bojom, koja je dizajnirana za tretiranje metalnih površina. Jedna od najvećih prednosti Hemerite boja je jednostavno korištenje. Površinu je prije bojenja potrebno pripremiti. Treba ukloniti trusnu hrđu, a ako je nema, potrebno je temeljito oprati dio koji će se bojiti. Hemerite ne zahtjeva prethodno brušenje metala i skidanje starih premaza. Hemerite boja je vodoodborna i antikorozivna, a za njezino nanošenje nije potreban predpremaz, međusloj niti razređivač. Osim toga, pruža visok stupanj zaštite otpornosti na atmosferske utjecaje, nanosi se u dva sloja, a sušenje između sloja 24 sata. Mi smo se danas odlučili za crnu boju jer će se najbolje uklopiti u postojeći eksterijer. Osim postojećih Hemerite gotovih boja koje dolaze u varijantama sjaj, efekt, polumat, rustik, direktno na galvanizirane metale, Hemerite se može tonirati po Duluxton karti, RAL, NCS-u, Pantoneu i svim ostalima. Osim ograda, Hemerite bojom možete ukrasiti i ostale metalne detalje u vašem interijeru i eksterijeru. Pogledajte uređenje spavaće sobe u kojoj je prioritet bio dovoljno mjesta za skladištenje. Pri uređenju spavaće sobe najbitniji element je krevet. No sve češći zahtjev klijenata je što veći broj ormara za spremanje odjeće, osobito ako je riječ o višečlanoj obitelji. Danas ćemo vam pokazati kako maksimalno iskoristiti prostor, a zadržati udobnost spavaće sobe. U prostorijama u kojima su potrebne pregrade, sve češće umjesto zidova koristimo ormare. Na taj način, kao u ovom slučaju, dobivamo puno mjesta za odlaganje stvari, a ujedno odijelimo prostor.
Ova prostorija zapravo ima neobičan tlocrt. Prvo se ulazi u garderobni dio, nakon toga u radni kutak koji je uvijek dobrodošao i zatim u spavaći dio. Najbolji i najjednostavniji trik kod uskih i dugačkih prostora je korištenje ogledala. Ovdje smo dakle dobili u jednom i zid, i ormar i ogledalo, a vizualno smo produbili prostor. Nasuprot njima je dekor drva, a uz tamni dekor u radnom kutu čini vječnu kombinaciju kada želite bezvremenski stil i moćan luksuzan dojem. Kako bi stranu na kojoj je dekor drva povezali s ostatkom, birali smo tamne ručkice. U radnom dijelu kombinirali smo otvorene i zatvorene elemente da bismo postigli dinamiku i izbjegli sterilne i zatvorene radne plohe. Radni i garderobni prostor vizualno smo odvojili od spavaćeg dijela ormarima. Kada izlazimo iz radnog i garderobnog dijela, dolazimo u spavaći dio u koji smo smjestili krevet. S obzirom na to da su klijenti izričito tražili što više ormara, kao što možete vidjeti, druga strana ove pregrade ispunjena je ormarima. Ali ni to nije dovoljno, pa smo ormare smjestili na ovaj zid koji dijeli spavaću sobu i kupaonicu. Mislim da smo zadovoljili potrebu za ormarima. Imperativ u uređenju spavaće sobe je udoban krevet. Mi smo birali tapecirani u sivoj boji, a tamne metalne nogice sjajno su ga povezale s ostatkom namještaja. Kad su vam svi elementi u ravnim linijama, tapeciranim krevetom u sobu ćete unijeti mekoću i toplinu. Nadamo se da smo vas ovim primjerom inspirirali da pri uređenju spavaće sobe uzmete u obzir i tamne boje. Ključno je povezati boje u prostoru. To možete napraviti velikim komadima namještaja, ali i detaljima poput rasvjete, zastora ili primjerice lampi. Sav materijal korišten za izradu ormara, polica i radnog stola odabran je u Elgradu. Posljednjih godina svjedočimo snažnoj promjeni trendova. Dekori visokog sjaja prelaze u dekore mata. Također, dekori visokog sjaja su bili pretežito bijeli i svijetli. Dekori mat koje sad koristimo su izrazito tamni, crni antracit. Zahvaljujući specifičnoj površini mat dekora, koja je takozvana soft touch, otporna na otiske, packe takozvane, ne moramo se bojati koristiti tamne materijale. Mat dekore najčešće kombiniramo sa jakim i snažnim drvnim dekorima. Znači dekori koji imaju izrazito naglašenu dubinu, jaku strukturu, duboku površinu. Jer se ta njihova, da tako kažemo, gruboća jako fino kombinira sa finom, rafiniranom površinom mat dekora. Još jednom iznenađujemo naše gledatelje. Pogledajte transformaciju spavaće sobe. U ovoj sezoni iznenadili smo mnoge obitelji, ali i udruge. Uređivali smo uglavnom dnevne i blagovaonske prostore. A sad je došao red na jedan tineđerski. Kako moramo zadovoljiti više funkcija u jednoj takvoj sobi, Mirjana će prvo odabrati krevet od kojeg ćemo krenuti. Stigao je i dan preuređenja, pa će dobitnica uskoro predati svoju sobu u naše ruke. Pa nije me strah prepustiti sobu jer ja zapravo vjerujem dosta ono što ćete na kraju napraviti. Imam vjere u vas i vaše odluke na kraju. Nemam uopće ideju kako će soba izgledat, ali sigurno sam da će biti dobro. Vjerujem. Pa mislim da mi u sobi najviše fale police. Sad smo nedavno sanirali sve kako je bio potres. I definitivno mi treba neko mjesto za knjige i za sve stvari za školu i nadalje. Današnji brzinski makeover odradit ćemo u sobi 18-godišnje Petre. Ispred nas je 8 radnih sati, pa krenimo. Dobro jutro. Dobro. Petra, si nam spremna prepustiti svoju sobu? Jesam, uđite. Evo,
Evo ga, Mirjana, ovo je moja soba. Vidim da si već krenula s nekim radovima. Jesmo, već smo sanirali od potresa. Šta su bila velika oštećenja? Pa, dosta, da. Ok, dobro onda da smo mi došli. Da. Mi smo sve pripremili, ti si sada slobodna. Može. Uživaj u ovom lijepom danu. Hvala i također, sretno. Kako se kompletno uređenje planira bez vlasnika, ovaj prilog uvijek je pravo iznenađenje. Od postojećih elemenata zadržavamo samo ormar u niši, a stol i krevet mijenjamo novima, prilagođenijima Petrinim godinama. Saša, kao što vidiš, već su oni napravili pripremu. Znači, pogledali su i sad bi trebao ti u stvari to prebrusiti i cijelu sobu bojati u bijelo. Vidim, može, okej. Okay. Ok, znači dalje. Na ovaj zid ćemo staviti jednu plavu nijansu boje i s tim da ćemo preći gore na strop 30 cm, a onda prema nacrtima koje sam ti poslala, ovdje radiš taj okvir od štukature i unutar njega ide tapeta. Može, okej. Puno posla je ispred nas. Dok se zidovi sređuju, skinut ćemo ručkice s ormara i obojiti ih u crno. Stiže nam krevet. Budući da je soba mala, birali smo krevet koji ima spremište. Kad smo dobili dio oko radnog stola, od nove ploče za koju ćemo pričvrstiti zanimljive nogice, dobit ćemo stol jedinstvenog izgleda i nešto većih dimenzija. Budući da je nedostajao prostor za knjige, iznad stola ćemo postaviti dvije jednostavne police. Još samo zavjese, ploča za podsjetnike, biljke, posteljina i nekoliko detalja. Uređenje sobe priveli smo kraj. Zidove smo osvježili bijelom bojom, dok smo jedan naglasili nježno plavom. Kut oko radnog stola uokvirili smo tapetom, a glavna zvijezda sobe nam je krevet iz HESPA. Da bismo sve uskladili, izradili smo stol, pridružili mu novi stolac i osigurali dodatno mjesto za knjige, slike i podsjetnike. A sada da vidimo što će reći Petra. Dobrodošla u svoju novu sobu. Ajme, ovo stvarno nisam očekivala. Aj, to je poanta. Ajme, jako mi se sviđa soba. A kao bila je, pa ono, pa svi jedni. Ona sad na kraju, Da, jako mi se sviđa. Monova soba mi se jako sviđa. Iskreno, uopće nisam očekivala ove boje. I jednostavno sam u šoku, ali na onaj dobar način. Od pomalo zastarjele spavaće sobe stvorili smo ugodan mladenački prostor. Promjenom glavnih elemenata poput kreveta i radnog stola kao i dodavanjem polica dobili smo ne samo atraktivan, već i funkcionalan prostor. A tapeta i detalji zaokružili su cijelu priču. Sigurni smo da će Petra uživati u svojoj novoj oazi. Hvala što ste i danas bili s nama. Vidimo se za 7 dana, a do tada inspiraciju potražite na portalu InDesign.hr kao i na našim društvenim mrežama. Snažan vizualan dojam. Ne, lažeš. Evo ga ponovo. Ok, može. Hvala. Međusloj. Aj, pogodite šta je treći. I razređi meč. Jej! Vidim da stavim ruke. Nemam pivski trup, pa da stavim. Ne, još si bilo nekako, skoro da si namignula. Mislim, je to okej. Hvala što ste danas bili s nama. Vi, opet. Hvala kad ste me stao. Hvala što ste danas bili sa... Ne. Čekaj, budem. Obećajem, sad ću. Fantastik! Jako simpatično. U idućoj epizodi donosimo dizajnerski stan kojim dominiraju tamni tonovi, uređenje kuhinje gotovim komadima namještaja,
a pogledajte i reakciju na preuređenje spavaće sobe.